Pozdrav, danas crtamo. Danas crtamo flomasterima po glatkom papiru. Pripremite flomastere i glatki papir. Zaustavite video i pripremite se za rad. Flomasterom crtamo po glatkom papiru. Crtamo crte. Ukoliko želimo dobiti obojenu plohu, nižemo crte jednu do druge, no samo manje površine. Flomaster ima uvijek isti trag, jednoličan, neovisno o pritisku. Razliku možemo primijetiti u debljini flomastera. Prisjetimo se kako dijelimo crte. Crte dijelimo po toku, karakteru i značenju. Možemo iscrtati crte po toku, a one mogu biti ravne, zakrivljene, otvorene i zatvorene. Crte imaju i svoj karakter, neke su tanke, neke debele ili duge i kratke, isprekidane, izlomljene, svijetle ili tamne. Nedavno smo naučili kako napisati pismo. Naveli smo da su sastavni dijelovi pisma datum pisanja, početak obraćanja, sadržaj pisma, pozdrav i potpis. Ako pismo šaljemo dragoj osobi, neki dio pisma možemo izostaviti, a nešto dopuniti. Možemo nacrtati crtež kako bi obradovali najmilije. U današnje doba sandučić za poštu nije omiljeno mjesto većine ljudi. Rijetki danas dobivaju pisma koje ih ispune srećom. Većinom se u našim poštanskim sandučićima nalaze računi i reklamni proizvodi i različite usluge. Prepoznajete li ovo slovo? Kako ga je autor napisao? U prošlosti su prepisivači knjiga ukrašavali početna slova. Prepisivač je ukrasio slovo D. Ukrasio ga je bojom i različitim crtama po toku i karakteru, odnosno vitičastim ukrasima, poput grančica i cvijeća. Pogledajmo još nekoliko primjera. Na njima možemo prepoznati kontrast, suprotnost između slike i slova. Uočimo kontraste boja, likova. Kontrast označava suprotnost, različitost, poput velik i mal. Površina je vanjski izgled plohe predmeta. Možemo uočiti kontrast površina. Sjajna, nesjajna, mat, toplo-hladno, obojeno, neobojeno. Današnji zadatak je flomasterom nacrtati početno slovo u tekstu pisma. Razmislite kome je namijenjeno pismo i što će mu biti prva riječ. Koristite crni flomaster i tri kontrastne boje. Slovo može biti ukrašeno crtežom po želji, a dijelove slova treba podebljati markerom. Možete iscrtati papir A4 formata crtovljem, izrazito tankim pritiskom olovkom. Označite 4 do 8 redova. Ovisno o razmaku crta, otprilike 1/6 lista bit će nacrtano slovo. Zaustavite video, ilustrirajte prvo slovo pisma, ukrasite ga dodavajući detalje. Svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je crtanje prvog slova u tekstu pisma. Što je slovo? Slovo je znak. Čime smo crtali? Crtali smo flomasterima. Kakav trag ima flomaster? Flomaster ima jednoličan trag. Jeste li crtali istom debljinom flomastera? Jeste li uspješno završili rad? Jeste li zadovoljni svojim radom? Vidite li neki rad koji se posebno ističe? Zašto? Uočite različite vrste crta na crtežu prema toku i karakteru.
Crte po toku mogu biti ravne, zakrivljene, otvorene i zatvorene, a po karakteru tanke, debele, kratke, dugačke, isprekidane, izlomljene, svijetle ili tamne. Uočite kontrast tamno-svjetlo. Hvala na pozornosti i pozdrav!